Pozdrav i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. Hvala što ste odlučili poslušati prvu epizodu, predstaviti se, to introduce yourself. Pozdrav, moje ime je Robert. Imam 30 godina i dolazim iz Slavonije. Slavonija je istočna regija Hrvatske. Zagreb je glavni grad Hrvatske i nalazi se u centralnoj Hrvatskoj. Studirao sam u gradu Varaždinu, koji se nalazi u sjevernom dijelu Hrvatske. Nakon studija u Hrvatskoj, živio sam par mjeseci u Maleziji. Sada živim zajedno sa suprugom u Njemačkoj. Moja supruga i ja vjenčali smo se 2022. godine u Čileu. Rado putujem i upoznajem nove ljude i kulture. Moj drugi hobi je fotografija. Volim snimati pejsaže i portrete. Osim toga, uživam u dugim šetnjama. Svaki vikend pokušavam posjetiti novi grad ili prirodni park. Po zanimanju sam grafički dizajner i jako volim svoj posao. U slobodno vrijeme uživam u učenju stranih jezika. Pričam engleski, njemački, malo španjolskog i naravno hrvatski. Također razumijem srpski, bosanski te malo makedonskog i bugarskog jezika. Trenutno aktivno učim španjolski jezik. Koliko često učite hrvatski jezik? Kako se zovete? Koliko imate godina? Gdje živite? Slobodno odgovorite u komentarima. Hvala na slušanju. Nove riječi, new words. Pozdrav, hello. Ime, name. Godina, year. Grad, city. Studij, study. Volim, I like. Putujem, I travel. Razumijem, I understand. Jezik, language. Komentari, comments. Živim, I live. Suprug, husband. Učim, I learn. Rado, gladly. Don't forget to give this video a thumbs up, and if you like this podcast, make sure to subscribe for more episodes in the future. Doviđenja i čujemo se u sljedećoj epizodi.